Sve prati u Jeruzalemu naša Nadina Malić-Begović i izravno je sada uključujemo. Nadina, ovo su sad neki novi razvoj događaja. Imali ikakvih reakcija? Znači, Bengvirova stranka je objavila ovo priopćenje u kojem je rečeno da su oni pristali na privremenu odgodu prihvaćanja do svibnja, do petog mjeseca, do novog zasjedanja Kneseta pod uvjetom, tako su oni naveli u svom priopćenju, da dobiju civilnu nacionalnu gardu pod zapovjedništvom Ministarstva sigurnosti koje vodi Bengvir. I već se tu mogu iščitati brojne reakcije na Twitteru od izraelskih novinara koji to kritiziraju. Ima li reakcije Benjamina Netanjahua na sve ovo? Još uvijek se čeka izraelski premijer Benjamin Netanjahu. On je sada najavio konferenciju za novinare koja će biti održana za nekih otprilike sat vremena, nešto malo manje kada bi trebao javno saopćiti svoju odluku. Javnost je ovdje vrlo nepovjerljiva kada je u pitanju Benjamin Netanjahu, s obzirom na to da je i ranije još u četvrtak očekivala kako će se obratiti, kako će reći javno da želi odustati od ove pravosudne reforme zbog svih ovih pritisaka kako je trpi. Međutim, to se nije dogodilo. On je izašao i rekao kako će tek sada otvoreno javno krenuti u ovu pravosudnu reformu, kako će je podsticati i kako će faktički imati tu mogućnost, budući da je to jutro Kneset donio odluku kojom je onemogućio da on bude smijenjen bez obzira na sukob interesa. Sukob interesa zbog činjenice da se protiv njega vodi nekoliko sudskih procesa za korupciju, na što je u više navrata ukazivala i glavna državna tužiteljica. Ova garda pod pokroviteljstvom ili pod komandom Itmara Bengvira, ona je problematična za demokratsku javnost Izraela, ako tako mogu reći, za ove ljude koji predstavljaju opoziciju, za većinu onih koji su došli na ove proteste, ali ne treba isključiti činjenicu da je ovo ideološki vrlo raznoliko društvo. Dakle, govorimo ovdje o religijskim strankama ili o ljudima koji poštuju i glasaju, biraju religijske stranke. Govorimo istovremeno i o ljevici i o desnici. Dakle, svi su se okupili i ovdje u Jerusalemu kako bi iskazali svoj protest, svoje negodovanje tom pravosudnom reformom. Čini se da ipak će sačekati to ključno obraćanje. Ono što se ranije vidjelo i pokazalo kao sporno jeste činjenica da je on smijenio svog ministra odbrane Galanta, koji je pozvao, dakle, da se barem privremeno odustane od ove pravosudne reforme. Vidjet ćemo da li će u ovom govoru koji održi promijeniti svoj stav ili promijeniti odluku. Sam Galant je rekao kako će odustati ili povući svoj zahtjev za ostavkom, odnosno svoju ostavku, ukoliko Benjamin Netanjahu odluči da odustane od ove pravosudne reforme. Treba istaći da ovo nije nimalo prijatna situacija za Benjamina Netanjahu, a s jedne strane, ukoliko odustane od reforme na neko duže vrijeme, to bi moglo značiti da se protiv njega vodi krivični proces. On se, dakle, vodi, ali presuda koja bi mogla biti izrečena, ona bi mogla biti kobna za njega. A s druge strane, on će i kada prođe ovih nekoliko mjeseci, dakle, do sljedećeg zasjedanja, to je otprilike nakon Pesaha, biti primoran da ovo pitanje ponovno vrati na dnevni red. U protivnom, može da izgubi vladu, jer sam Itmar Bengvir pa i Smotrić, mogli smo ga čuti ranije, pozivali su da se ne odustane od ove pravosudne reforme, jer će u protivnom oni biti ti koji će otići. U Jerusalemu, dakle, i dalje dosta veliki broj ljudi koji čeka da čuje to obraćanje. Na neki način izmiješali su se i ljevica i desnica, i oni koji su protestovali kod Vrhovnog suda, koji su bili za to da se ova provede, i sada na neki način ovdje svi skupa čekaju ishod situacije, a to je obraćanje Benjamina Netanjahua.